Vama, dragi sugrađani, građanke i građani naše županije, vama, dragi prijatelji u vjeri, svima vama i vašim obiteljima čestit i blagoslovljen Božić onim riječima koji su duboko usađeni u našu vjeru, u našu tradiciju, u našu kulturu. Na dobro vam došao Božić i sveto porođenje Isusovo. Neka radost Božića dodatno ispuni vas i vaše obitelji duhom obiteljskog zajedništva, ljubavi i razumijevanja. Vama, dragi prijatelji druge vjere, ali dobri ljudi, upućujem iskrene također čestitke sa željom da univerzalna poruka koju Božić nosi sa sobom ispuni naše odnose, ispuni i dodatno osnaži naše partnerske odnose na dobrobit svih naših građana naše županije. Iako je Božić blagdan prije svega vjerničkog i obiteljskog zajedništva, on je prigoda da mi svi iskažemo mnoge dobre želje, stoga i u osobno ime svojih suradnika izražavam iskrene želje da ovaj blagdan Božić, blagdan Božje blizine, blagdan ljubavi i brige za čovjeka vrati radost u naša srca, vrati radost u naše živote, naše obitelji, naše prijatelje, naše poznanike, vrati povjerenje među naše društvo u cjelini, vrati slogu među ljude. S tim mislima, s tim željama, svima nama i svima vama koji slavite blagdan Božića, čestiti i blagoslovljen Božić i živi i zdravi bili, a svima nama, svim građanima i građankama naše županije želim sretnu, uspješnu, novu 2017. godinu.